Po izraelskom modelu i suradnji s izraelskim partnerima u podravci novim načinom sadnje rajčice namjeravaju osigurati dva puta veći prinos i kvalitetu industrijske rajčice, ali i produžiti sezonu uzgoja. Ovdje na projektu imamo dvored, što znači gušća sadnja, 24% više sadnica po hektaru. E, između tog dvoreda je sustav kap na kap, e, odnosno navodnjavanje, ali uz navodnjavanje i prihrana, intenzivna prihrana biljke. Podravka je testni uzgoj rajčice počela početkom lipnja, a ovdje na polju kooperanta Bruna Legovića iz Kaštelira berba se očekuje za desetak dana. Sezona proizvodnje rajčice tako se uspijeva produžiti za više od mjesec dana. Udio suhe tvari u rajčici s dosadašnjih četiri povećava se na pet i više posto. Pokazali smo da se može udvostručiti količina proizvedenih paradajza na polju i pokazali smo dakle da može taj paradajz biti kvalitetni. U istim uvjetima, u usporedbi sa kontrolnim parcelama, duplo veći prihod i konvencijalnim načinom dosadašnjim, gotovo duplo veći ili više od toga još bolji rezultati u prinosima, tako da jednostavno jako puno toga za naučiti i usvojiti našim poljoprivrednim proizvođačima, ali sam siguran s obzirom i na kulturu i tradiciju i marljivost naših proizvođača da će vrlo brzo ovakvih projekata biti, odnosno ovih površina, biti sve više i više. Već bi se iduće godine ovakva tehnologija mogla primjenjivati i drugdje u Istri. Ovdje pokazujemo da sve ima. Dakle, imamo i zemlju, imamo i vodu, imamo znanje sada s kojima smo to napravili, imamo kvalitetan proizvod i imamo tržište gdje možemo to plasirati. Samo je pitanje hoćemo ili li nećemo. Pokazali smo da možemo. U pogonima za preradu rajčice umogu cilje za dva do tri puta povećati proizvodnju. Tada će biti realno graditi i novu tvornicu, a u Podravci će osigurati i dovoljne količine proizvoda za izvoz, sada izvoze u desetak zemalja EU i Rusiju.